Poštovane gledateljice i gledatelji, dobro jutro, dobar dan. Iz studija Osječke televizije uživo ste u emisiji Produženi vikend. Evo, prema podacima Nacionalnog stožera civilne zaštite, od prije nekih sat i pol u Hrvatskoj 56 zaraženih koronavirusom. Dakle, sedmero je novih u odnosu na informacije dan ranije. Jedno je u Rijeci, jedno Karlovcu, pet u Zagrebu. U međuvremenu i troje izliječenih, a 9000 ljudi je u samoizolaciji. A uz njih i puno takozvanih kontakata, o čemu ćemo danas također pričati. Kako poručuju, Hrvatska dobro balansira između epidemiološke situacije i poduzetih mjera. O tome ćemo danas saznati korisne informacije u prvom dijelu emisije. A nakon što Županijski stožer civilne zaštite održi tiskovnu konferenciju koja u ovim trenucima još traje, nastojat ćemo uključiti telefonski sugovornika na ovu temu. Dakle, danas je sve razumljivo i opravdano podređeno ovoj temi. Čućemo i kako funkcionira nastava na području naše županije, kako je eventualno vrtićki program osmišljen, odnosno prekinut je, što se može po tom pitanju još reći. Sve će nam to objasniti naši današnji gosti, svatko iz svog područja elokventan i pozvan govoriti o tome. Počinjemo, međutim, s policijom, kao i uvijek, tu nema iznimki, pa ćemo za koji trenutak uključiti policiju. I policijska djelatnost osjeti pandemijsku situaciju u svojoj svakodnevici. Policija u svoje redovite poslove sada radi i na dodatnim poslovima poput nadzora onih osoba koje su u samoizolaciji ili bi trebale biti. Što još od svega je aktualnog bilo u danima iza nas, zna naš sljedeći sugovornik, gospodin Zoran Kon, glasnogovornik Policijske uprave Osječko-baranjske. Dobro nam došli uživo u emisiju Produženi vikend, Zorane. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, idemo možda odmah prije nego što napravimo jedan rezime prometnih prilika na ovu okolnost s koronavirusom. Doista, do koje mjere je to utjecalo na djelatnost policijskih službenika i na djelokrug vašeg rada, izmijenilo se i nadopunilo novim obvezama? A naravno, evo, kao što svi znamo, ova situacija utječe na sve pore našeg života, tako i na naš rad. Ono što možemo reći da policija obavlja nadzor državne granice, odnosno kontrolu putnika na graničnim prijelazima. Zašto je to važno? Kontrola se obavlja sukladno odlukama i preporukama kriznog stožera, civilne zaštite. Na graničnim prijelazima su i inspekcijske službe koje svakako kontroliraju putnike na tim prijelazima. Pozivamo sve građane da odgode putovanja koja nisu krajnje neophodna te da slušaju upute kriznog stožera. To je ono što je najvažnije. Nemojte slušati razno razne postave na društvenim mrežama, slušajte samo provjerene i točne informacije. Ono što između ostaloga još važno jeste da pojedinci poštuju obvezu samoizolacije. Ako ju krše, građani imaju priliku i pozvani su prijaviti takve. I takvih je prijava bilo u zadnjih 24 sata također. I čak je bilo i kršenja samoizolacije i na našem području. Da, točno ste upoznati. Važno je spomenuti da smo tijekom vikenda, ne tijekom 24 sata, nego tijekom vikenda smo evidentirali 23 dojave o kršenju samoizolacije. Provjerili smo te dojave na terenu i utvrdili smo da je jedna osoba zaista prekršila tu mjeru i protiv te osobe će biti podnesena prekršajna prijava. Prekršajne prijave podnose inspekcijske službe, a kazne nisu ni malo blage. Evo, ono što mogu reći da je za prvi puta kazna 8000 kuna za ono ko prekrši. Isto tako pozivamo i građane da prijave sve one koji su se neodgovorno ponašaju. To mogu obaviti na telefon 112. Mogu isto tako putem aplikacije e-dojava, a evo, za one koji su vični i informatički obrazovani, mogu to obaviti i putem osječko-baranjska@policija.hr, znači putem e-maila našeg. Da. Što se tiče samo koronavirusa, na određenim frekvencijama prorijedio se promet, cestovnim frekvencijama. Možete li to potvrditi i je li to pogodovalo onda prilikama u prometu ili baš i nije?
Pa da, dobro ste primijetili. Naravno da očekujemo i dalje da će promet u gradu biti sve manji, da će biti ceste uglavnom slobodne za promet, ali evo, bez obzira na to, zabilježili smo i ovaj vikend kroz pojačane naše mjere koje provodimo redovito, dosta prekršitelja. Znači, broj prekršaja se nije značajno smanjio, angažirali smo 187 policijskih službenika u 82 policijska vozila i 16 civilnih vozila koji su evidentirali ovog vikenda 336 prekršaja prometnih, što je nekako smanjenje u odnosu na, na prijašnje akcije kada smo dostizali i broj od 500. Međutim, evidentirali smo 33 vozača pod utjecajem alkohola, 181 prekoračenje brzine, 41 nekorištenje sigurnosnih paseva, 18 prekršaja upotreba mobitela za vrijeme vožnje nepropisna, 4 prekršaja prije stjecanja prava na upravljanje. Alkotestirano je ukupno 608 vozača, od kojih je, evo, kao što sam već rekao, 33 bilo pod utjecajem alkohola. Najveća koncentracija alkohola je bila 2,21, a najviša utvrđena nepropisna brzina 150 km na sat. Što se tiče prometnih nesreća, to je, možemo reći, na razini proteklog vikenda, kada je bilo 16 prometnih nesreća, ovog vikenda koji je sad iza nas je bilo 15 prometnih nesreća. Evo, na sreću, to su bile prometne nesreće u kojima je bila materijalna šteta, u kojima nije bilo ozlijeđenih osoba. Kako stvari stoje, hoćemo li u dogledno vrijeme viđati naše prometne policajce pod pojačanim mjerama samozaštite na terenu u obavljanju njihove djelatnosti? Jer kao što znamo, jedan slučaj zabilježen je unutar vojnih redova, izoliran, stavljen pod kontrolu. Bilo je nekih slučajeva i unutar medicinskog kruga. Kod policije još nije bilo. Svakako mogli ste pratiti naše policijske službenike koji se nalaze na graničnim prelazima, da oni poduzimaju sve mjere samozaštite. Mi ćemo i dalje pratiti i poštovati odluke stožera civilne zaštite, koji, evo, pravovremeno donosi jako dobre odluke, kao što smo vidjeli. Evo, do sad mislim da se Hrvatska jako dobro nosi sa ovim izazovima koji su pred nama i koji su iza nas. Da. Hvala vam lijepa, gospodine Kohn, na ovim informacijama. Čujemo se kroz neko vrijeme i tijekom naših informativnih emisija izvještavat ćemo o novim podacima na ovu temu. Hvala vam još jednom. Hvala vama. A mi nastavljamo s drugim gostima. S nama je u studiju dr. Rudika Gmajnić, specijalist obiteljske medicine. Profesore Gmajniću, dobro vam došli. Dobar dan, hvala. Vama su ovo dani napeti, zapravo nema ni radnog vremena, nema ni nekog reda. Dobili ste i još jedan mobitel i službeno ste, evo, na dispoziciji 24 sata na dan. Nekako ste povukli paralelu i usporedili ovo zbilja sa jednim ratnim okolnostima u kojima je važno znati tko je na crti bojišnice, a tko nije. Dajte nam malo samo ovu paralelu prenesite. Pa evo, možda nije primjereno, ali ja ću to izreći s obzirom da jesam sudionik onih događanja Domovinskog rata i tada je bilo važno nekoliko stvari. Znalo se tko mora biti na prvoj crti, znalo se tko je bio logistika, a znalo se tko ne mora i tko se trebao i morao skloniti. I organizirali smo ta skloništa kako smo znali i umjeli u ratnom kaosu, u totalnom neredu, i to je bilo razlog da su se ljudi spasili, da nisu stradavali. Danas, kada trebamo ljude skloniti u tople, zagrijane sobe, sa internetom, sa televizijom, sa dobrom knjigom, sa dovoljno hrane, ne vidim razloga da se ne ponašamo na isti način. Dakle, mi koji moramo biti na prvoj liniji ćemo biti, prije svega naše kolege epidemiolozi, infektolozi, a zatim, kao što vidite, mi svi ostali, mi moramo i bit ćemo. I vi radite i puno ljudi mora raditi, puno službi radi. Ali oni koji ne moraju, neka se sklone, neka paze, na taj način čuvaju i sebe, ali pomažu nama. Jednako tako, paralela sa ratnim događanjima, to je solidarnost.
moramo paziti na svoje bližnje, moramo paziti kroz to što pazimo na sebe i na sve oko sebe, jer to je jedina garancija da ćemo svi zajedno izaći pobjednici i iz ove borbe, kako god je mi zvali. Evo, na kraju krajeva i u samom sustavu se evo operativno prilagođava i mijenjaju neke okolnosti. Od sinoć tako kod nas s radom počele izdvojene ordinacije za pregled bolesnika koji su potencijalno zaraženi koronavirusom. Na koje su lokacije određene u Osijeku za to? U Osijeku je jedna lokacija, a na županiji 4. Dakle, radi se o tome da su to radnje koje su već prije pripremljene, a sada i samo aktiviramo sukladno potrebama. Opet ona paralela, mora se znati ko je sada general, ko vodi akciju, dakle ko je stožer, tko donosi odluke i čije se odluke slušaju. Slažem se s kolegom iz policije, danas je ovo fake news jako moderno, nemojmo se igrati s time, nemojmo, pa čak i u nekoj dobroj namjeri govoriti ili plasirati dezinformacije. Ove ordinacije postoje zato da bi oni ljudi koji su potencijalno bolesni ili su bili u kontaktu dobili skrb zasebno od ostalih da bi spriječili taj protok virusa. Dakle, to je cilj. Mi koji tamo ćemo raditi i dežurati 24 sata dnevno i sada je tamo ekipa, maksimalno su zaštićeni, maksimalno educirani. Svaki dan dobijamo kvalitetne informacije, a pacijente molim da prije svega telefonom, pa onda mailom, na bilo koje bezkontaktne načine se interesiraju o tome što treba učiniti. Ostatak ordinacije u Domu zdravlja normalno radi, a za ovu posebnu ordinaciju je predviđen i poseban ulaz. Tako je. Dakle, mi radimo normalno. Apeliramo da taj naš normalan rad bude zaista za one najhitnije slučajeve, da nemamo pune čekaonice. Ja sam jutro zatekao punu čekaonicu i imao jedan ugodan razgovor sa dijelom pacijenata kojima nije bilo baš nužno danas doći. Mogli smo sačekati, a ova ordinacija u kojoj ćemo trijažirati eventualno bolesne korone ima zaseban ulaz, ima portafon i ima sve što je potrebno prilagođeno da ne bi dolazili u kontakt sa ostalima koji dolaze i traže naše usluge. Ne može život stati. Ljudi jesu bolesni, ljudi trebaju svoje lijekove. Nekog će zaboljeti i glava i koljeno i slijepo crijevo. Događat će se te stvari. Mi smo ih spremni riješiti, ali tražimo da nam pacijenti evo sada u ovom kriznom razdoblju budu partneri više nego ikada. Da se razumijemo, da ne dižemo tenzije, da znamo da svi radimo odgovorno i da istu odgovornost tražimo i od naših sugrađana. Do sada uglavnom se tako i ponašaju. Volio bi da takva odgovorna ponašanja budu doista još veća praksa i da nam budu na neki način obaveza, da ne moramo razmišljati zašto bi ja trebao prijaviti susjeda ili šta on to sad radi na ulici. Ajmo se strpiti, neće to dugo. Imamo iskustva iz Kine, imamo iskustva iz Italije, znamo otprilike kako će epidemiološka situacija se kretati i koliko će to trajati. Profesore, rekli ste i sami na broj telefona se treba javiti prije nego što se uopće dođe, a prije toga na telefon se mogu puno stvari i razjasniti, možda uopće dolazak nije potreban. U kom slučaju pacijent treba doći na pregled ako smatra da je zaražen koronavirusom? Da li baš u slučaju svake sumnje ili ovisno o težini i tijeku bolesti? Prije svega treba obaviti telefonski razgovor sa izabranim liječnikom obiteljske medicine iz kojega će nam biti jasno kakve ćemo preporuke dati pacijentu. Preporuke mogu biti ostanite kod kuće, budite u samoizolaciji, pratite stanje, javljajte nam se, čućemo se redovito. U slučaju nekakvih poteškoća ponovo nam se javite pa ćemo vas uputiti na nadležno mjesto. Nećemo trpati i pretrpavati infektologiju Osječke bolnice. Nećemo svi biti testirani jer niti ne možemo, iako će se broj punktova na kojima će se raditi testiranja povećati. Ali jednostavno mi nemamo kapacitet, niti je potrebno sve istestirati. Javimo se dakle telefonom. U telefonskom razgovoru ćete dobiti informaciju kako dalje postupati. Nekad će biti dovoljno samo ostati kod kuće.
Doktor je, evo, zbog svih nas doneo nekoliko dodataka koji su poželjni u svakom kućanstvu ovih dana i koji mogu olakšati što sprječavanje zaraze, što ako do nje dođe i osoba je u samoizolaciji ili ukućani također kao kontakti, mogu napraviti. Doktor, što ste to od svega izabrali? Kao prvo, voda. Dakle, poznato je da biokemijske reakcije sa virusima su takove da će vlaga, voda, naš vlažan dišni sustav jako pomoći da taj virus se ne spusti tamo gdje ga najmanje želimo, a to je u pluća. Ovo su jedne rukavice koje sada možda ne možemo nabaviti, imamo ih ili nemamo. Jedan običan gelić s kojim ćemo uvijek poprskati malo ruku i evo, ovako dezinficirati, jedan antiseptik za ruke, običan alkohol, zavisi koliko je postotan, tako ćemo ga razrijediti, i jedan dezinficijens za prostore. Ovo je maska, najobičnija, najjeftinija, uvjeravaju nas da će uskoro biti dostupne na tržištu. Da su povećali proizvodnju. Da se povećala proizvodnja, da će biti i interventnog uvoza. Dakle, to je nešto što si možemo dozvoliti. Doktore, ove stvari poput ovih dezinficijenata se teško nađu na tržištu i ljudi gledaju koliko često to koristi da im potraju zalihe što duže. Na koliko vrijeme traje jedan potisak antivirusna? Nemamo tu nekakvo vremensko razdoblje, nego onda kada smo bili u opasnosti da smo nešto dotaknuli. Dakle, ako sad sljedeća dva sata nisam ništa dirao rukama što mislim da bi moglo biti inficirano, ne treba mi. Ali ako ću se sad rukovati sa svakim od vas, ja ću svaki puta staviti jednu kapljicu gela pa ću se dezinficirati. Da. Nastavit ćemo dalje s ovim korisnim savjetima za koji trenutak, jer iz režije mi javljaju da na telefonu imamo gospodina Gorana Ivanovića, načelnika Županijskog stožera civilne zaštite i dožupana. Gospodine Ivanović, jeste s nama? Dobar dan svima vama u studiju, naravno, i vašim gledateljima. Da. Evo, prije pola sata ste počeli tiskovnu konferenciju s najnovim podacima za područje županije u kontekstu koronavirusa. Što ste imali evo prilike iznijeti? Što su donijeli noć i jutro? Evo, možda vjerojatno su gledatelji putem medija već čuli. Još uvijek imamo 7 zaraženih sa koronavirusom. Riječ je o lakšim oblicima. U biti ovih 6 su apsolutno ovog trenutka bez simptoma. Jedna osoba ima samo povišenu temperaturu. Od 5 uzoraka koji su jučer poslani na kliniku dr. Fran Mihaljević, svi 5 je negativno, što je jako dobro. Daljnjih 13 je upućeno u toku jutra prema toj klinici i negdje kasno popodne ćemo imati rezultate analize. Ono što je bitno, ovdje su danas bili na stožeru civilne zaštite svi relevantni ljudi iz svih segmenata života, gospodarstva, naravno ovog sigurnosnog aspekta i svih ostalih. I ono što je naša intencija, a to je bila i preporuka nacionalnog stožera, ako ste pratili, svi oni koji su pratili njihova konferencija u 9 sati, je bila na tome da ne idemo ka tome da zaustavljamo život. Život ne smije stati na ovom našem području, to je naša intencija i mi ćemo evo sada u roku nekih 40 do 45 minuta izraditi jedan paket preporuka koji će se odnositi na sve one koji su uključeni u civilno društvo. Nepotrebno je da ljudi stvaraju redove u trgovačkim centrima kupujući hranu, znači protok roba. Carinska uprava, bio ovdje gospodin Leko s nama, Carinska uprava je donijela odluku da na graničnim prijelazima koji su vezani za našu županiju je uspostavljen 24-satni pregled roba. Prema tome, transport i sve ono što treba našim ljudima da bi se ovdje odvijao život, kako ovaj kroz trgovine, tako i ovaj kroz ostali dio gospodarstva, će biti apsolutno dozvoljen i tu neće biti nikakvih problema. Moramo smanjiti tu nekakvu paniku koja se širi. Još jedna vrlo bitna obavijest, naravno da gradom i okolicom kolaju nekakve priče da ima puno više oboljelih, a da se o tome šuti, da se prikazuje samo ovih 7, to je netočno. Niko od nas, a smatramo se ovog trenutka najodgovornijim ljudima, ne bi iznosio nikakve lažne
informacije. Ovog trenutka imamo 7 pozitivnih pacijenata, svi su sa jednog uskog područja Osječko-baranjske županije, odnosno sa dvije jedinice lokalne samouprave, to je Ernestinovo i općina Antunovac. Danas je s nama bili ovdje i načelnica iz Ernestinova i načelnik iz Antunovca. Sve mjere koje se provode su u koordinaciji sa nacionalnim stožerom. Ponašamo se odgovorno, želimo da ova situacija bude pod kontrolom. Koliko će ona trajati, to ne možemo reći. No apel je prema svima. Svi mi možemo barem biti dio te cijele priče. Ovo je izvanredna situacija, pa se tako moramo i ponašati. Prema tome, smanjimo svako moguće kretanje, smanjimo svaki mogući boravak u nekim mjestima u kojem u ovom trenutku uopće ne moramo biti. Moramo ovo shvatiti vrlo ozbiljno. Što se tiče ovog zdravstvenog aspekta, najbolji stručnjaci su sa nama, oni vode cijelu ovu priču. Politika ovdje koristi samo kao suport za osiguravanje uvjeta i preduvjeta da bi se sve ono što struka kaže moglo primijeniti na, naravno, na zajednicu. U 13 sati imamo stožer sa svim načelnicima i gradonačelnicima s područja naše županije, gdje ćemo upravo kroz ovaj paket preporuka koje ćemo pripremiti i njima ukazati što bi oni na svojim područjima trebali učiniti. Naravno, ne idemo na nikakve zabrane. Da bi došlo do bilo kakvih zabrana, Hrvatska bi morala proglasiti izvanrednu situaciju. Mi još uvijek nemamo izvanrednu situaciju i nema nikakve panike u tom smislu da se događa nešto što nije pod kontrolom. To nije istina. Ovdje imamo i Zavod za javno zdravstvo kao krovnu organizaciju kad su u pitanju epidemiološki nalazi. Imamo klinički bolnički centar. Ono što je bitno za reći, klinički bolnički centar će dobiti dozvolu vjerojatno do kraja tjedna da će i on moći vršiti analizu na koronavirus. Mi imamo sve uvjete i preduvjete za to je dobro, to će bitno smanjiti vrijeme čekanja i odlaska u Zagreb i vraćanje iz Zagreba. Domovi zdravlja na prostoru naše županije su otvorili 24-satno dežurstvo. Apel je našim građanima koji slušaju da prenesu i ostalima. Znači, domovi zdravlja ne vrše analizu na to da li neko ima ili nema koronavirus. To nema. Prema tome, oni su oformljeni samo iz razloga da rasterete Zavod za javno zdravstvo i klinički bolnički centar. Doktori primarne zaštite mogu prepoznati simptome i oni će dalje upućivati ljude. Prema tome, nemojte dolaziti niti u dom zdravlja, niti u klinički bolnički centar tek na osnovu nekih svojih pretpostavki. Konzultirajte se. Broj Zavoda za javno zdravstvo je skroz u funkciji, možete nazvati, možete pitati, možete se interesirati i naravno za sve one ljude koji su u samoizolaciji. Ovog trenutka ja mislim da ih imamo na području naše županije negdje oko 400. Važno upozorenje, nemojte kršiti samoizolaciju. To je kažnjivo naravno i po zakonu. Vidjeli ste da je Ministarstvo unutarnjih poslova propisalo određene kazne. Na kraju krajeva to nije odgovorno, to nije dobro. Sve činimo da ovu situaciju držimo pod kontrolom i da ona bude u onoj mjeri bitna da svakom građaninu naše županije može pružiti tu sigurnost i da može biti stvarno siguran, no ako želimo situaciju držati pod kontrolom, moramo biti svi dionici ovog vremena u kojem se nalazimo. Da. Svijest i ponavljanje ovih preporuka urađaju plodom za sada. Zaista dobro balansiramo između potrebnih mjera, a i same epidemiološke slike. Kao što su rekli i predstavnici nacionalnog stožera, ove podaci to samo potvrđuju. Gospodine Ivanović, hvala vam lijepa na ovom javljanju i na vremenu koje ste našli za nas unatoč silnim obvezama, ali informiranje javnosti je jedna također važna obveza. Tako, evo možda za kraj samo apel i preko vas svim medijima. Budimo dio iste priče, govorimo ono što je jedino relevantno u ovom trenutku, a to je istina. Sve što prenesu mediji nama bitno doprinosi da situacija bude onaka kako želimo, a to je da nema panike, nema histerije, nego da kontrolirano sudjelujemo u ovom svemu. Evo, hvala vam na tome i naravno čim bude potrebno, javit ćemo se ponovno. Hvala lijepa. Bio je ovo
predsjednik županije, načelnik županijskog stožera civilne zaštite gospodin Goran Ivanović neposredno se javio u našu emisiju uživo nakon što je održana preskonferencija s najnovim podacima. Evo, podaci su za sada povoljni, našem području epidemiološke su prilike relativno mirne. Doktore Gmajniću, čuli ste kako je spomenuo i načelnik stožera protok roba, prehrambenih namirnica i svih drugih potrepština mora se osigurati, teći će neometano. A što je sa zalihama lijekova? Trebamo li po tom pitanju isto, trebamo li brinuti ili biti mirni? Smatram da je situacija gotovo ista. Dakle, ja svaki 5 minuta dobijam neki zahtjev od pacijenata. Ajde mi, doktore, napišite dvomjesečnu, tromjesečnu zalihu. Ako nestane, znate, mislim da to ne valja iz dva razloga. Prvo, što zanemarujemo ove činjenice i tvrdnje da će protok roba, lijekova biti uredan. A drugo, što je onda to ipak poprilično sebično ponašanje. Ajde da ja sad sebi uzmem tablete za 2-3 mjeseca, a to što će mom susjedu za 10 dana nestati, ako će nestati, to nije važno. Solidarnost i odgovornost je ključna u ovom trenutku. Dakle, nema panike. Vratimo se još na koronavirus. Vi ste nam donijeli pomoćna sredstva koja mogu u toj situaciji biti od koristi. Ako se razviju simptomi koronavirusa, kako se liječi? Što kažu preporuke? Jer u zadnje vrijeme imamo i dosta i fake newsa i SMS-ova koji kruže. Između ostaloga se navodi kako ibuprofen nikako ne treba koristiti u slučaju zaraze, nego ići na paracetamol. Dakle, koronavirus je virus. Gripa je virus. Kako smo se liječili od gripe, tako ćemo se samo liječiti i od korone do trenutka ako ne bude trebao neki suport medicinskog osoblja. Za razliku od gripe, ovdje se radi o suhom kašlju, nema curenja nosa, s vremenom imamo poteškoća sa disanjem, bude plitko, otežano disanje i to je već znak i povišena temperatura i to je znak da se potraži liječnička pomoć. Vjerujte, 80-90% onih koji budu dobili koronavirus, a mnogi će dobiti, će proći asimptomatski. Neće imati nikakvih poteškoća, bit će radno sposobni, ali tako je bilo i sa gripom. Neko je odležao, neko je imao višu temperaturu, neko nižu, a što se lijekova tiče, paracetamol je uvijek prva linija obrane protiv visoke temperature, a druga linija jesu ibuprofeni. Nema znanstvenih dokaza da ibuprofeni ne djeluju, odnosno da loše koreliraju sa ovim virusom i ne vidim razlog da ga se ne koristi ukoliko to jeste potrebno. Ako malo još sad škicnemo na najnovija svjetska saznanja, vi ih osluškujete i pratite, što o virusu do danas smo novoga saznali? Bila je jedno vrijeme nekakva priča da će do lipnja nekako to sve skupa proći, kako bude vrijeme zatoplilo. Je li on doista termolabilan? Tu moramo dvije stvari razlikovati. Šta znači termolabilan? Kada bi on zaista ugibao na visokim temperaturama, onda ga ne bi bilo na područjima na kojima je sada plus 30. Da. I u Kini je bilo toplije. Ali da će on s vremenom oslabjeti, hoće iz dva razloga, zbog protoka vremena, jer će se populacija imunizirati i on će proći kroz populaciju, i da će nam toplo vrijeme pomoći, hoće. Da trebamo robu držati na suncu kada ga bude, trebamo. Da trebamo koristiti visoku temperaturu, imat ćemo maske koje su pamučne. One će se moći samo glačalom proći preko njih, već je dovoljno da uništimo virus. Dakle, virusi su inače termolabilni, nije to samo korona. Mm-hmm. On je virus. Stalno povlačimo paralelu sa gripom koja isto tako sezonski dođe pa onda ode. Ova ima neke svoje druge karakteristike, a ja ću se malo našaliti pa reći ima i malo drugačiji PR. A može li se osoba nakon što preboli u slučaju pada imuniteta ponovo zaraziti? Do sada nije bilo slučajeva, možda zabilježeno svega nekoliko reinfekcije. Tako da smatramo da imunitet koji je osoba stekla nakon infekcije ostaje barem za ovaj soj. Što će biti u nekakvom kruženju za godinu ili dvije, to ćemo vidjeti. Ali ono što je ključno u ovom slučaju reći, to je da se kompletna svjetska znanost ujedinila, informacije kolaju i ako je inače potrebno 5-6 godina da se napravi cjepivo
za neku bolest. Ovdje će nam trebati puno, puno manje, upravo zahvaljujući naporima svih koji rade na tome. A antivirusni lijekovi? Ne, antivirusni lijekovi kao takvi postoje, oni nisu dokazano učinkoviti i ne treba uzimati osim za imunodeficijentne slučajeve, za pacijente na kemoterapijama, ali to su specifični slučajevi, ti će se pacijenti dogovarati sa svojim liječnicima koji inače vode njihovu osnovnu bolest. Dakle, ne možemo otići u ljekarnu i kupiti antivirotik. To ne postoji. Sve ono što je narod inače naučio, sve je dobro i neće škoditi. Ni meda, ni limuna, ni C vitamina, ni propolisa, tople tekućine, prije svega puno, puno mlake tekućine, ne leda, ne hladno, nego nešto malo toplije. Da. Ima li doista nekakva životna dob veze sa podlijeganjem zarazi? Jer čujemo da, ili zapravo u pravilu djeca ne oboljevaju, ali mogu biti, ne znam, vektori u tom nekom kontekstu. Da, iskustvo pokazuje da djeca uglavnom se nisu razboljevala, oni mogu prenijeti. Šta znači starija životna dob? Mi svi govorimo o opasnosti u starija životna doba. Ti su ljudi u opasnosti ne zbog svojih godina, nego zbog bolesti koje nose te godine. Dakle, zaočekivati da netko koji ima 80 godina ima i plućnu bolest i srčanu bolest i da je imunodeficijentan i da će njemu taj virus više naškoditi nego zdravom 40-godišnjaku. Ali ovo više puta smo čuli. Kliničke slike su uglavnom blage ili nikakve, rijetko su teške, a kada jesu, evo, sustav je spreman da to riješi. Da. Uglavnom, čuli smo, lijekovi ne postoje u ovom trenutku, cjepiva se razvijaju, hoće li ikad biti potrebna, to ćemo vidjeti s vremenom. Pa vidjet ćemo kako bude situacija, ali u svakom slučaju mislim da će znanost doći vrlo brzo do cjepiva i ako povučemo paralelu sa gripom, iako je ovo sad jako teško bilo što reći, ali na godinu ćemo dočekati zasigurno sa cjepivom. Da. I s obzirom na to koliko Hrvatska uspjeva doista dobro odoljevati i zapravo kontrolirati prilike, možemo li projekciju napraviti nekako kroz neke naredne tjedne pred nama? Koliko je daleko vrhunac ili kad se očekuje? Pa ako gledamo iskustva Kine ili Italije, tada moramo reći prvu stvar da smo ipak mi u Hrvatskoj puno odgovorniji, što će nam jako pomoći, a drugo da će ova amplituda ići prema gore još nekoliko tjedana da bi dosegla vrhunac, pa će tek onda polako padati. Dakle, kasnimo za Kinom 4 mjeseca, za Italijom negdje oko 1,5-2 mjeseca i to je to. Da. Doktor, hvala vam lijepa što ste našli vremena, s obzirom da je vaša sada svakodnevica vrlo turbulentna od prošlog tjedna. Vi nemate ni privatni život, ni slobodnog praktički vremena. Tako je vrijeme. Takav je posao. Takav je posao. Nama to nije problem. Još jedan put apeliram na pacijente, na sugrađane, da nam budu partneri u odgovornom i solidarnom ponašanju. Za sve još jednom ponovimo broj telefona na kojeg se mogu javiti u slučaju potrebe. Dakle, za Osijek, ova ambulanta koja je isključivo za eventualno i potencijalno bolesne koronavirusa je 091-156-5745. Ili svom obiteljskom liječniku koji će opet znati što učiniti. Mi ćemo u nastavku emisije pričati s predstavnicima iz područja obrazovanja i školstva. Vi nemate nikakve dileme o tome je li trebalo školu i nastavu obustaviti? Ma naravno da nema dileme. Pa čuvajmo našu djecu, ništa se dogoditi neće za nekoliko tjedana. Pogotovo u svu ovu silnu tehnologiju. Napravimo ono što mi možemo. Da. Hvala vam lijepa, dr. Majniću. Poštovani, ostanite s nama jer u nastavku nastavljamo ovim povodom na drugim osnovama. Oh,
Od danas dakle nema nastave u cijeloj Hrvatskoj, u osnovnim srednjim školama, na fakultetima, a prekinuti su i programi u našim vrtićima. O tome ćemo u nastavku s našim gostima. Drago mi je zbog vas i sebe što su gospodin Davor Brust, pomoćnik ravnatelja upravnog odjela za društvene djelatnosti grada Osijeka je s nama. I evo kolega u toj široj domeni, Josip Mandurić, voditelj Županijskog stručnog vijeća ravnatelja i ravnatelj Osnovne škole Mladost. Dobrodošli. Ovo jutro isto prilično neobično za vas je osvanulo je na način da su učenici kod svojih domova, da su škole uvjetno rečeno prazne, jer koliko znam nastavnici su u školama i na svojim radnim mjestima. Osmišljava se i gleda kako uključiti pomoć i koristiti se sad od tu sve prisutnu tehnologiju da konačno bude nama ona sluga, a ne mi, jel tako, sluga njoj. Gospodine Brust, vi imate unuk. Tako je. Koji je svoj prvi sat na ovaj novi način već odslušao jutros? Ja, pošto sam znao da ću doći ovdje u emisiju, pa sam se interesirao, pošto je moj unuk u prvom razredu osnovne škole i danas su imali prva dva sata od 8 do 10 nastavu, sam se interesirao kako je to prošlo. I evo, ja mogu reći, mogu pohvaliti cijeli sustav, jel, da je profunkcionirao. Ajmo tako reći, jer je on bio jako zadovoljan, a moja kćer koja je pedagog po struci, jel da, je to ocijenila kao jedno vrlo, vrlo uspješan početak takove nastave. To je ovaj dio priče na nacionalnoj televiziji. Tako je, na nacionalnoj televiziji, jel da, na trećem programu HTV-a. Prvi razred je bio od 8 do 10, od 10 do 12 je drugi razred, poslije podne su treći i četvrti razred. Kad se donijela odluka o toj obustavi nastave, kako ste vi reagirali u upravnom odjelu grada Osijeka? Zasigurno je to zahtijevalo jednu operativnu intervenciju velikih razmjera i brze reakcije. Pa ja moram nešto reći. Kao prvo, slušao sam pozorno vaše sugovornike, jel da, i ovo što je među zadnjim gospodin Gmajnić rekao, jel da, apsolutno je trebalo to napraviti, znači prekinuti nastavu. Ništa se neće dogoditi, sve će ići svojim tijekom i tu apsolutno se ne treba zabrinjavati. Druga stvar, što su i ostali sugovornici rekli, da traže zapravo jednu maksimalnu suradnju svih čimbenika, a isto tako i roditelja. Znači, tu mora biti jedna sinergija kako bi smanjili štetu, ono što se kaže. Mi u upravnom odjelu smo zapravo osluškivali i dobivali informacije od državnog stožera, od ministarstva i mi se isto tako moramo, mi jesmo osnivači osnovnih škola, jel da? Ali što se tiče samih kurikula, same nastave, to je odgovorno ministarstvo i naravno da smo i mi poslali jednu obavijest školama gdje smo zapravo samo na neki način ponovili ono što je reklo ministarstvo i dodali smo jednostavno taj apel škole da utječu na roditelje, da ona rečenica što su rekli da oni roditelji koji nemaju gdje ostaviti djecu, da ih mogu dovesti u škole i u vrtiće, da će biti organizirano. I to je organizirano. No međutim, svi su sugovornici do sada rekli da probamo smanjiti ta okupljanja na najmanju moguću mjeru. Ovo je jedna od tih mjera i mislim da trebamo apelirati stvarno samo na one roditelje koji stvarno nemaju drugog izbora da dovedu djecu u vrtić, odnosno školu. Evo, ja imam sada neke podatke, upravo sam dobio. Što se tiče vrtića, kod nas je u vrtiću negdje 2900 i nešto djece. 98 djece je danas došlo u vrtić. To je negdje oko 3%. Možemo reći, je li to puno ili malo? Teško je reći. Jel da? Za njih će naravno biti za njih i napravljeni prihvat i sve će se odvijati normalno. Samo kažem, apeliram da roditelji, ako ikako mogu na drugi način riješiti, da ostanu djeca, evo što je i doktor Gmajnić rekao, u toplom, u ne velikim grupama, da ostanu, da ih se zbrine na neki drugi način. Što se tiče škola, ja sam ujutro kontaktirao sa jednim dijelom škola. Moram priznati da nisam sa svima kontaktirao, ali sa tim školama kojima sam kontaktirao, zapravo nisu imali djece u školi tog uzrasta, što znači da su se roditelji ipak uspjeli
organizirati na drugi način i evo, moram im se na neki način zahvaliti na tome. Samo se vratimo još kratko na te vrtiće. To, operativno to znači da svaka ustanova može primiti dijete, svaki vrtić, ako roditelj ga doveze, nema drugo rješenje. Jel? Tako je, tako je. S tim da ima i tu ima nekih novosti u protokolima, da se isključivo pozvoni na vrata, da roditelj ne može ulaziti u prostore dječjih vrtića, nego na, ono što se kaže, na vratima predaje dijete, što mislim da isto doprinosi toj nekoj sigurnosti, odnosno zaštiti. Znači, što se tiče vrtića i ovaj dio smo ispričali, osnovne škole su isto posebna priča za sebe. Postoje inicijative i taj karnet se naveliko spominje, ali evo, koliko u ovom trenutku znamo, do srijede će i mali i veliki biti orijentirani što na Sportsku TV, što na HRT3. Tako je. Dakle, što se tiče osnovnih i srednjih škola, u prekidu je nastava koja se odvija fizički u školama, ali će se nastava odvijati na daljinu. Što to znači? To znači da će učenici od 1. do 4. razreda nastavu moći pratiti putem HRT3 prema rasporedu kojeg je utvrdilo ministarstvo, a ostali, znači od 4. do 8. odnosno 1. do 4. razred srednje škole, moći će nastavu pratiti preko platforme, odnosno YouTube kanala Škola za život. Odnosno, kroz virtualne učionice koje će razrednici i predmetni učitelji pripremiti i organizirati sa svojim učenicima, gdje će se moći izmjenjivati materijali, zadavati određene aktivnosti i pregledati što su učenici napravili i na koji način. Imamo na raspolaganju 2 dana. Dobili smo upute u četvrtak, 12. ožujka, i imamo još na raspolaganju ponedjeljak i utorak da se provjeri funkcionalnost virtualnih učionica, da se svi učenici uključe, da se provjeri oni koji nisu, koji su razlozi da nisu, i da se onda od srijede krene sa nastavom na daljinu u punom opsegu. Naravno da učenici mogu već od danas putem HRT3, odnosno YouTube kanala Škola za život, pratiti nastavu. Da. Izvanredne okolnosti i ovo zahtijevaju prilagodbu i da im se na neki način svatko ko podliježe zna prilagoditi. To je i u ovom slučaju se nastoji, ali teško će biti zapravo pratiti tko prati. I onda se već roditelji pitaju kako znati, odnosno što sa onima koji ne prate, opravdani sati, neopravdani. Sustavnost u tome kad imaš slobodnu volju, zapravo skloni si možda nekakvim... Dakle, što se tog dijela tiče, osnovna škola Antona Mihanovića, mi smo odabrali Yammer platformu za formiranje virtualnih učionica i aktivnost učenika se može pratiti. Dakle, oni koji su odradili zadatak, dužni su ga na neki način staviti u virtualnu učionicu, da to predmetni učitelj, može vidjeti. A predmetni učitelj onda učenicima daje povratnu informaciju u smislu vrednovanja kao učenje i vrednovanja za učenje, gdje učenici dobivaju povratnu informaciju jesu li zadatak dobro odradili, jesu li usvojili, ili ovisno o tome kakav je zadatak bio. Da, taj Yammer imate vi u Mladosti, a u drugim školama? Dakle, preporuka ministarstva je bila da ne biramo svi isti, nego da biramo različite platforme, Moodle, Teams, Yammer, kako ne bi došlo do zagušenja jedne platforme. Dakle, svatko je odabrao ono što je njemu bliže i jednostavnije. Dakle, u ofisu 365 za škole, kojeg Karnet isporučuje svim školama besplatno, su sadržani, znači, i Teams i Yammer, koje onda i učenici i učitelji koriste pristupajući im svojim korisničkim imenom i lozinkom koju imaju svi od strane Karneta. Priča se i o nešto kraćim satima, odnosno naravno da će se to probati nekako svesti na nekakve u tim okolnostima primjerene razine. Jako pratimo od forme. U ovoj situaciji nema forme. Ono što je bitno reći je da se
praćenje nastave na daljinu ne mora odvijati u realnom vremenu, jer je sadržaj učenicima dostupan uvijek. Dakle, ne mora učenik strogo od 8 do 10 sati pratiti nastavu jer će na HRT3, jer će on tu istu nastavu moći pogledati i na YouTube kanalu Škola za život u bilo koje vrijeme. Ima roditelja koji su u panici jer imaju troje ili četvero djece i pitanje je kako da oni svi u isto vrijeme prate. Ekrane, da. Ni ne treba, nije ni potrebno, jer dakle, materijali su takvog tipa da su dostupni uvijek u svakom trenutku i učenici, odnosno njihovi roditelji, će organizirati praćenje nastave na način koji je njima najjednostavniji, najprihvatljiviji. Je li u ovim okolnostima realno imati i dobivati domaće zadaće? Radi se o aktivnostima, dakle zadacima koje će učenici dobivati. To su domaće zadaće. Oni su kod kuće, rade dakle nešto što je vezano uz sadržaj koji im je isporučen. Da. Stječe se dojam da u ovim uvjetima doista na obrazovanje se i dalje nastoji polagati primjerena važnost, ali povlači se ipak ona jedna crta do koje se ide i inzistira, a na dobrobit općeg dobra i evo, te žrtve koje svi moraju podnijeti, ako je to od 2 tjedna ili 3, neće biti problem kasnije to nadoknaditi. A osim toga, ušli smo u neku fazu pred, ajmo reći, nekakav završni ispitni, završnu ispitnu fazu školske godine, kad već učitelji poznaju učenike i u ovom trenutku, vi ćete gospodin Brust reći, da treba zaključivati, oni bi znali koliko iz kog predmeta bi trebao imati. To sam zapravo htio reći. Kako ste vi to formulirali? Ja bih kao prvo pohvalio sve naše ravnatelje, to moram reći. Prošli tjedan sam ih sve osobno zvao, ne onako mailom, nego baš osobno sam ih zvao sa 2-3 pitanja. Nismo još znali da će baš biti danas prekinuta nastava, jel da? I jedno od mojih pitanja je bilo da li imaju dovoljno higijenskih potrepština da bi dezinficirali školu, da bi to, onda sam im rekao, pošto smo mi osnivači i upravo smo u tom dijelu osnivači, brinimo se o materijalnim troškovima škola, između ostalog i nabavku tih higijenskih potrepština, tu sam im onako rekao, nemojte mi na tome šparati. Znači, ono što se... To je bilo prvo pitanje. To nije bilo pitanje, to je bila naredba. Da li su izvjesili naravno sve one znakovlje koje i krizni stožer traži, jel da? I drugo je bilo da li su tehnički, da li imaju dovoljno mogućnosti da započnu sa nastavom na daljinu. I tu moram reći da su se ravnatelji jako angažirali i da su sve škole rekle da imaju tu mogućnost. Svi su rekli, na neki način su se bojali možda malo tih, ono što se kaže, eventualnih pucanja veza, da li će sustav podneti kada se priključi, jel da, toliki broj korisnika. No međutim, evo sad je i ravnatelj rekao da će se to ipak na neki način malo protegnuti na cijeli dan, da će biti i odloženo to sve. Tako da vjerujem da neće biti velikih problema. A ovo što ste me pitali, doktor Majnić je dosta govorio za vrijeme rata što je bilo. A ja isto to mogu potvrditi. Mi smo ratnu godinu završili za 2,5-3 mjeseca. Smo završili ratnu godinu. Sve je bilo u redu. Mi u ovom trenutku, ja to tvrdim, da svi oni odgovorni nastavnici, a većina ih je takva da se razumijemo, toliko dobro već poznaju svoje učenike da oni u nekoj izuzetno kriznoj situaciji mogu sutra zaključiti ocjene. Onda su, kad sam ja to iznao jedanput, onda su mi rekli, joj, ali bit će u nepovoljnom položaju oni maturanti koji trebaju upisati fakultet ili 7. i 8. razred koji trebaju skupiti dovoljno bodova za upis u srednju školu. Da, ali moj odgovor je, cijela Hrvatska je onda opet u istoj situaciji. Znači, niko, ni jedan grad, ni jedno područje ne bi bilo u nekom boljem položaju u odnosu na druge. Tako da mislim da trebamo se ponašati odgovorno, ali ne treba stvarati nikakvu paniku i sve što se tiče školskog sustava, on će funkcionirati.
Evo, to je. Ovo što je gospodin Brust rekao, 7. i 8. razred je naročito 8. Koji je potencijalni scenarij ako ovo još jedno vrijeme se prolongira s virusom, a školska godina za njih kraće ipak traje? Postoji li neki B plan? Dakle, što se tiče svih aktivnosti vezanih uz upis 8. razreda u srednju školu, to i dalje stoji. Svi su termini i dalje kakvi su i bili. Ništa se ne mijenja. Reagirat će se ovisno o situaciji, o duljini ovoga svega, koliko će to sve skupa trajati. I onda će se rješavati na način na koji će propisati ministarstvo za sve škole, za sve učenike. Tako da. Zašto to pitam? Zato što imamo još dugove iz prvog polugodišta kad su škole neke rekle da će to odrađivati ulaskom u lipanj pa tamo prema srpnju, a sad imamo još i ovu situaciju. U svakom slučaju gledat će se to presjeći u onom trenutku kad bude bilo neophodno da se rokovi stignu. Tako je. Nastavni dani idu. Dakle, što se tiče nadoknada, oni će ići kao što je planirano u svim našim godišnjim planovima i programima. Da. Nastavni dani idu i u vrijeme kad su trebali biti praznici, ali zbog štrajka se odrađuju propušteni dani. Tako da što se tiče obveza i zadovoljavanja propisa, sve će biti onako kako je predviđeno. Evo, vidjet ćemo u danima pred nama kako ovo bude funkcioniralo u nadi da se nikom od učenika neće srušiti, ne znam, pokidati laptop ili nešto. Kako ću to opravdati? Evo, mogu vam ja ću reći. Dakle, ne treba oko toga dramiti. Treba biti strpljiv. Situacija je takva kakva je, nije redovna, izvanredna je situacija i tako se trebamo i ponašati. I ne treba praviti problem ako nije danas nešto napravljeno što je trebalo. Može se sve nadoknaditi i riješiti. Trebamo biti strpljivi, razumljivi, svatko dati svoj doprinos. Pa ako je to i dobra vjera i dobra volja da se nešto radi i učini, i to je dovoljno. Ali svatko od nas daje svoj doprinos na način na koji to može. Hvala. S nama su bili gospodin Burust i gospodin Mandrović. Mi idemo dalje s još jednim gostom za kojeg taman imamo još vremena koliko nam je potrebno. Svi gosti koje smo danas imali u našem studiju mahom su došli osobnim prijevozom do nas. Naravno, javni prijevoz radi neometano i vodi se računa o tome da se sva sredstva javnog prijevoza dezinficiraju i održavaju na sasvim visokoj razini i tu nema dileme. Ali postoji još jedno alternativno prijevozno sredstvo koje svakako zavrijeđuje svoju pozornost u ovim danima, a to je taksi. Ako ste pomislili na to, dobro ste pomislili. Domagoj Horvat je s nama, voditelj operativnih poslova iz tvrtke Osječki taksi. Dobro nam došli, Domagoje. Dobro me pozvali. Kako se ova situacija s koronavirusom odražava na taksi uslugu na našem području i kako zapravo vi prilagođavate, evo doista kao i Osječki, recimo GPP, koji posebnim mjerama posvećuju pozornost higijeni i slično, kako u našoj taksi službi to funkcionira? Pa gledajte ovako, trenutno situacija je takva da je ovo ipak jedna iznimna situacija. Sva vozila su dezinficirana, svi vozači su dobili sredstva za dezinfekciju, dobili su posebne rukavice, gumene, da svakodnevno imaju u svakom trenutku
barem jednu mjeru malo zaštite, ajmo tako reći. I treći dio je znači, da imaju i sredstva za dezinfekciju cijelog vozila, tako da se na svakoj smjeni dva put dnevno cijela vozila sva dezinficiraju i po potrebi znači, još i vozači mogu samostalno sve. Postoje i onaj način skupljanja putnika uz put na određenoj relaciji. To je isto sada vjerojatno malo korigirano. Gledajte ovako, dalje taj dio usluge znači, stoji, ali znači, mi gledamo na način da svi putnici koji budu bili u vozilu znači, da sjedaju ipak na stražna sjedala, da budu znači, iza suvozačevog mjesta, tako da bude što manji kontakt znači, sa vozačem, dok naši vozači imaju rukavice, primjerice, za prihvat novca i slično. Ono što je nama jako bitno znači da smo se pripremili doslovno na vrijeme, imamo dovoljno znači, sredstava za dezinfekciju, tako da ako i ovo potraje, mi smo se već opskrbili s tim dijelom, tako da evo, drago nam je da barem u ovom dijelu možemo zaštititi zapravo naše putnike i sve ostalo. Da, važno je imati očuvan evo, i taj oblik prijevoza, javnog prijevoza, kako ne bi došlo do blokada niti na tom području. Kako reagiraju putnici ovih dana? Pa putnici su, moram priznati, ipak malo, ajmo reći tako, uplašeni su ipak. Gleda se sve što se događa, prate da li je naše vozilo čisto i slično. Znači, hvala Bogu, vozila se peru, ajmo reći tako, i dva put dnevno i još se znači, dezinficiraju, tako da s te strane znači, nema nikakvih prigovora. Što kažu podaci iz ostalih dijelova Europe, europskih zemalja? Tamo se može čuti da se čak naglasak stavlja ili preporuke usmjeravaju baš prema ovom tipu prijevoza. Upravo to. Ne samo znači, iz europskih zemalja, već čak bilo znači, na vijestima su rekli da se izbjegava javni prijevoz, da se koristi ako se već mora znači, ići negdje, da se koristi upravo taksi prijevoz. Jer tu je najmanja količina ljudi koja je u vozilu, a ipak ako morate otići negdje, ipak ovo je jedno, ajmo reći tako, i sigurno više inače do te neke lokacije. Kao što postoje evo, nekakve ograničenja za poskupljenje namirnica i svega sličnoga, ne treba očekivati ni da će cijena ovih usluga znači, ići gore. Znači, naše usluge znači, ostaju iste bez obzira kakva je situacija. Da. Osim što na ovom polju se prilagođavate, ne dozvoljavate ni da vam drugi planovi i projekti za budućnost koja je pred nama tek propadaju, odnosno osmišljavate ih, a to je nešto što treba doći zaživjeti tamo negdje u travnju ili... Poslije Uskrsa bi znači, trebalo znači, biti lansiranje nove kampanje koju smo mi zapravo započeli u 9. mjesecu 2018. To je kampanja Dok piješ ne vozi, osječki taksi te vozi. No ovaj puta smo malo remleš tako ponukani svim događajima koji se dogodili na početku godine od prometnih nesreća do pogiblja i svega i mi smo odlučili znači, ipak dići to na jednu malo veću instancu i napravili smo novi vizualni identitet znači, za cijelu tu kampanju. Koje vidimo vidjeti sada? Evo, upravo to. Znači, to će biti anđeo čuvar znači, svih zabava gdje će naši vozači zapravo imati jedan dio novih majica na kojima će pisati zapravo je tvoj anđeo čuvar i gdje se zapravo želimo svima koji konzumiraju alkohol obratiti na način da ne idu svojim vozilom, već da naruče znači, osječki taksi na 031 200 200. Mi ćemo ih vrlo jednostavno znači, odvesti na bilo koju traženu lokaciju, a nadamo se da ćemo s time i automatski ispriječiti znači, broj ljudi koji su vozili pod utjecajem alkohola. Pod ovim sloganom će se voziti vikendima, večernjim satima ili non-stop? Znači, vozit će se znači, konstantno. Naša usluga truje znači, 0 do 24 sata, tako da mi smo na raspolaganju u svakom trenutku. Naš call centar i da li putem aplikacije, da li putem poziva, jednostavno možete znači, naručiti vožnju i to je to. Evo, i mimo ove kampanje, vjerujem da ljudi upravo iz ovih razloga isto koriste uslugu osječki taksi. Naravno. Znači, nama, vikendom gledajte, to možete sigurno potvrditi jel, kroz brojke i kroz klijentelu. Tako je. Znači, gledajte, nama znači, najčešće dio pozivatelja je zapravo četvrtak, petak, subota kada su znači, izlasci van. Tako da u ovom dijelu nama je drago što ipak ljudi su prepoznali taksi uslugu kao jedno sigurno rješenje za dolazak kući. Da. Evo, Domagoj, hvala vam lijepa na ovim informacijama. Koristit ćemo naravno ono kako nam bude bilo potrebno i otvarale se okolnosti narednim danima. A vas, poštovani gledatelji, pozivamo da pratite sve informativne emisije kako nacionalnih medija, tako i vaše osječke televizije. Nastojat ćemo biti promptni, točni i naravno vama na usluzi. Uživo iz našeg studija, od nas pozdrav, do idućeg susreta, svako dobro.